E, šta radiš? Ma joj, gledam ove prijave za faks, sad ću uskoro to sve početi. Joj, pa da, a vidiš kako se nama bliže prijave, kako se nama bliže prijave za fakultet, tako se i osmašnjima bliže prijave za srednju školu. Ajme, da. Da, možda bi mogli napraviti neki video i upoznati ih sa našom školom. E, pa to ti je dobra ideja. Mm-hmm. Mogli bi malo uključiti i ostale razrede, da. I onda nek svako kaže neko svoje mišljenje, da ih malo motiviramo. Da. Ajmo. Pa ajmo. Osmaši, ovo je naša priča. Katolička klasična gimnazija je škola u kojoj učenici stvaraju, zabavljaju se, uče, duhovno sazrijevaju i izgrađuju se kao osobe. Za mene Katolička klasična gimnazija je škola koja nas priprema za našu budućnost i fakultet. Katolička klasična gimnazija za mene je jedna nova, viša stepenica u životu koja će me nadam se dovesti do mojeg željenog obrazovnog cilja. Katolička klasična gimnazija je za mene neko novo poglavlje u mojem životu u kojem mogu još više naučiti nego što sam prije znala. Katolička klasična gimnazija za mene predstavlja jednu zajednicu ispunjenu zajedništvom, pozitivnošću, radošću i veseljem, a zapravo ono najbitnije ljubavlju i vjerom. Za mene je škola u kojoj se duhovno sazrijeva i koja će me, nadam se, dovesti do mog životnog cilja. KKG je za mene zajednica koja širi vjeru i ljubav. Katolička klasična gimnazija je za mene zajednica u kojoj možemo biti ono što jesmo i u kojoj smo prihvaćeni. Za mene je Katolička gimnazija upravo mjesto koje me priprema za daljnji život, a na tom putu i pripremama za taj život mi možemo biti ono što jesmo, barem se ja tako osjećam. A uz to rastemo duhovno, odnosno u vjeri, kao osoba, te mislim da ću izaći spremna za daljnji život iz ove škole. Za mene je Katolička klasična gimnazija prvenstveno zajednica u kojoj se osjećam prihvaćeno kakva god bila. Katolička klasična gimnazija je osim srednje škole i mjesto gdje se puno može naučiti o životu i mjesto gdje su svi prijatelji i gdje vlada zajedništvo. Za mene je Katolička klasična gimnazija škola koja potiče na zajedništvo, na međusobnu suradnju i škola koja nas dobro priprema za daljnje školovanje. To je škola koja mi pomaže da otkrijem svoje buduće ciljeve i poradim na njima. Mjesto koje mi pomaže u izgradnji moje osobnosti i te kako kulturno komunicirati s drugima. Pa Katolička klasična gimnazija je po mom mišljenju neka vrsta prilike koju svatko od nas zapravo dobije u jednom trenutku svog života. Sad hoćete li iskoristiti tu priliku da se za daljnji život pripremite sa super profesorima i super okruženjem, to je na vama. Upisala sam Katoličku klasičnu gimnaziju zato što sam željela bolji odnos među učenicima i profesorima. Svidjela mi se i razlikuje se od ostalih škola po tome što potiče na zajedništvo i povezanost među učenicima, a profesori su velika podrška i vrlo su otvoreni. Upisala sam Katoličku klasičnu gimnaziju zbog potpore koje nam nastavnici pružaju i zbog dobrih odnosa između nastavnika i učenika. Imala sam stariju sestru koja je pohađala ovu školu te sam znala kako stvari funkcioniraju. Svidjelo mi se to što je škola manja i što su učenici i profesori povezani. Ja sam čula puno dobrih stvari o toj školi, pa zato. Imala sam prekrasne preporuke i podrške od obitelji i osoba koji su već bili u ovoj školi. Kad sam upisivala Katoličku klasičnu gimnaziju, privukla me zato što je posebna i mnogi ne žele upisati Katoličku upravo zbog grčkog, ali grčki je koristan i uz fora profesora sad prođe dok ni ne trepnete. Svima bih predložila ovu gimnaziju zato što je stvarno korisna i super je. Glavni razlog mog upisa ove škole je zapravo moja sestra koja je prije mene pohađala ovu gimnaziju, te sam bila upoznata sa svim njezinim prednostima i svim opcijama koje ona nudi. Jer recimo brojna putovanja su ovdje, što mi se jako sviđa jer volim putovat. Drugačiji je malo program, a nisam bila sigurna što želim biti, pa nadam, pronalazim se ovako. Čula sam mnogo preporuka od učenika koji su već pohađali ovu gimnaziju i jednostavno me privuklo zajedništvo profesora i učenika.
Pa prvenstveno zbog odnosa profesora i učitelja. Znači ne vlada ona neka kao stroga atmosfera, ono kao gdje vas svi grde, nego lijepo su svi prijatelji i lijepo se da sa svima razgovarati. Zato što ovdje mogu slobodno svjedočiti svoju vjeru. Meni je nakon 8. razreda bila potrebna jedna promjena okoline koju sam zapravo pronašla u ovoj školi. Puno mi je ljudi preporučilo ovu školu i vjerojatno dobre su bile preporuke i stvarno mi se svidjela. Idemo ovdje već 2 godine i za sad je vrlo dobra škola. Moja poruka osmašima bi bila da je zajedništvo, povezanost, prihvaćanje i ljubav zapravo temelj ove škole, a učenici i profesori se međusobno izgrađuju i željela bih da i vi postanete dio ove zajednice. Nemojte se presjenjivati ni podcjenjivati, bitno je naći neku zlatnu sredinu i upišite ono što vas uistinu zanima. Moja poruka osmašima bi bila da u ovoj školi mogu biti ono što jesu i da mogu ostvariti svoj određeni životni cilj sa prekrasnim profesorima koji su uvijek željni pomoći. Slijedite svoje srce, evo to je sve. Slijedite svoje snove i upišite ono što želite. Budite uporni i nikad ne odustajte od svojih želja. U Katoličkoj klasičnoj gimnaziji ćete pronaći sami sebe. Mislim da je Katolička klasična gimnazija upravo mjesto za one koji se možda do kraja nisu pronašli, a mislim da je takvih puno. Među tim njima sam bila i ja. Moja poruka osmašima je da ako ne znaju čime se žele baviti u životu, upišu Katoličku klasičnu gimnaziju kako bi saznali ono što ih zanima i iskusili sve čari srednje škole. Upišite Katoličku klasičnu gimnaziju jer će to 100% biti vaše najbolje 4 godine školovanja. Birajte razborito i mislite dugoročno. Dragi osmaši, vjerujem da je teško odlučiti koju srednju školu upisati, no želite li uz kvalitetno obrazovanje poraditi na nekim općim vrijednostima, upišite našu školu. Želim da i vi osjetite zajedništvo u ovoj školi, te ako niste otkrili još svoje talente, mislim da je ovo pravo mjesto za vas. Osmaši, budite odvažni i budite svoji. Slušajte svoje srce, upišite ovu školu i upoznajte neku novu priliku, kao što sam već i rekla. Birajte mudro i nemojte da drugi odabiru umjesto vas. Putovanje na Interliber na kojem smo se svi ujedinili. Na početku ove školske godine, odnosno ovog polugodišta, cijela škola je organizirala grudanje u parku. Išli smo tamo svi zajedno, grudali se međusobno s profesorima. Vratili smo se mokri, ali bilo je zanimljivo. Budući da sam ja u zboru naše gimnazije, prošle godine smo putovali na smotru zborova u Slavonski Brod i bilo je jako lijepo jer smo upoznali učenike iz drugih katoličkih gimnazija, a ove godine smo čak trebali putovati u Split. Najbolji događaj je bio kada je cijela srednja škola prespavala u školi i jutro kasnije je bilo baš lijepo probuditi se u 5 sati. Duhovna obnova koju je predvodio Don Mihovil Kurkut i radionica crtanja na svili. Pa to bi najvjerojatnije bio izlet u Budimpeštu u 1. razredu. Bilo je to prošle godine, naime u našem razredu rodila se ideja da bismo mogli prirediti predstavu za sve djelatnike naše gimnazije. Bilo je to predblagdansko razdoblje, među nama učenicima vladala je prava euforija, istinska radost i ljepota zajedništva. Po meni to bi bili satovi grčkog jezika jer je profesor super drag i on je s nama kroz obradu gradiva, onaj ozbiljni dio nastave, puno pričao, zabavljao se s nama i stvarno bio jedan jako dobar prijatelj kroz ove 4 godine jer neke izlete nismo imali pa bi izdvojila te satove grčkog jezika i uz taj grčki definitivno razgovore sa razrednicom jer je ona isto tako bila velika potpora bez obzira bilo padova ili uspona u ovoj školi. Pa gledajući sve 4 godine zapravo svaki trenutak u ovoj školi je bio nekako za pamćenje. Tako je. Po meni je top događanje za pamćenje bilo prošle godine to što je naša škola sudjelovala u natjecanju iz odbojke. Bili smo natjecali se sa drugim srednjim školama u Virovitici. Iako nismo pobijedili, vrlo smo se dobro zabavili i preporučio bi svakom učeniku od vas da ako želite upisati katoličku školu i ako se želite zabaviti uz mnoge sportove, upišite ju. Radost. Zajedništvo. Suradnja. Potpora. Zajedništvo. Povezanost. Ljubav. Sigurnost. Zajedništvo. Prijateljstvo. Povezanost.
Jedinstvena. Zajedništvo. Drugačije. Obitelj. Originalnost. Familija. Suza. Smijeh. Ali definitivno smijeh. Upisala sam katoličku klasičnu gimnaziju zbog dobrih stvari koje sam čula o njoj i potpori koje... Aj, I... Ti si prva. Koja je tvoja poruka s našima? Povezanost i prihvaćenost. To su dvije. Ja sam Tanja Sesvećan. Aj, ispočekam. Ja sam Tanja Sesvećan i... Aj, ispočekam. Ispočetka prvo. A moram reći... Katolička, klasička... A brate mi... Što je katolička, klasička? Pa ne trebam reći ime opet. Ne, već imamo. Top događanje za pamćenje. Budući da sam ja u zboru naše gimnazije, prošle godine smo putovali u Slavonski Bor na smotru zborova gdje je bilo predivno. Čekajte! Pa ne, pa ime pre... Mjesto puno razumijeva. Dobro. Drage Smaši, vjerujem da je teško odlučiti koju srednju školu upisati, no... Da skinem masku. Bilo je to prošle godine, u našem razredu rodila... Mjesto koje mi pomaže u izgradnji moje osobnosti te kako kulturno komunicirati s drugima. Škola u kojoj se međusobno izgrađujemo i razvijamo svoju kreativnost kako grupno, tako i individualno. Svaka predstava do sada odvedena. Josip Borbaš. Jel mogu ja reći o ime? Ugasto. Už me ubiti zašlo. Zabavili smo se.